Ćemo započeti sa činjenicom da će vaš ured pomagati siromašne. Hoćete nam reći o čemu je točno riječ? Pa to je točno, međutim ove informacije koje su se pojavile u medijima moram priznati da su već postojale i ranije u prethodna 2 mandata prethodnih predsjednika, dakle od tih 400.000 kuna pomoći koje se odnose na socijalno najugroženije osobe, to su uglavnom jednokratne pomoći koje se daju prema procjenama nadležnih tijela. Ali moram reći da ću se svakako kao osoba zalagati da se osnivaju i posebne zaklade i da se iznalaze načini kako pomagati posebno socijalno ugroženim osobama i to ponajviše djeci koja nažalost su gladna u školama, a to se u Hrvatskoj ne smije događati. Vezano u socijalnu problematiku, jučer ste podnijeli zahtjev za preispitivanjem ustavnosti Ovršnog zakona. Hoćete li nam ukratko reći koje su vaše ključne pravne, ali i političke primjedbe na taj zakon? Evo, ponajprije bih htjela istaknuti da sam zajedno sa timom stručnjaka radila danima na tom prijedlogu za preispitivanje pojedinih stavki, pojedinih članaka Ovršnog zakona. U jednu ruku, naravno, moja je obveza štititi sustav, štititi pravni sustav i štititi stabilnost institucija. Ali u drugu ruku isto tako moja je obveza kao najvišeg državnog dužnosnika koji je izravno izabran od strane građana štititi prava građana. I ono što sam podnijela na ocjenu ustavnosti jest činjenica da držim da ti članci koji su u pitanju krše prava građana na dom. Da nije postignuta ravnoteža između prava vlasništva onih koji su stekli pravo vlasništva nad nekretninom koja je pod ovrhom i pravo na dom osoba koje imaju tu jednu jedinu nekretninu. U tome neću stati, svakako ću nastaviti, kao što sam rekla, štititi i stabilnost sustava, stabilnost državne vlasti, ali i brinuti o ljudima. Jer ne može se dogoditi da vama neko napravi ovrhu nad vašom jednom jedinom nekretninom, a da ste vi dužni određeni iznos novaca, a da je vrijednost te nekretnine višestruko premašuje taj iznos duga koji dugujete prema bankama ili prema bilo kome drugom da vrši ovrhu. Oprostite, vi zapravo neizravno želite mi reći da je ovdje prekršene su temeljne odredbe Povelje Ujedinjenih naroda. Tako je, i isto tako Ustava koji definira Hrvatsku kao socijalnu državu i koji definira socijalnu jednakost svih građana pred Ustavom. Posljednjih dana je zapravo top tema, da se tako izrazim, je vaš odgovor premijeru Milanoviću kojim ste ga pozvali na ostavku. Recite mi, jeste li možda pogriješili? Ne, nisam pogriješila. Napravila sam to svjesno. Napravila sam svjesno kako bih demonstrirala koliko je takva vrsta komunikacije uzaludna i kako takvim načinom komuniciranja možemo samo izgubiti jedni i drugi. Ovakvim načinom koji je premijer Milanović meni poslao pismo, a da ga ja uopće nisam dobila, nego sam o njemu čitala u medijima, dok sam ja istovremeno njemu najavila inicijativu za sazivanje sjednice vlade sukladno svojim ustavnim ovlastima i u kojem sam najavila nekoliko tema. Dakle, ja sam iz medija pročitala nešto što je bilo potpuno protuustavno, gdje on mene poziva na davanje konkretnih mjera, učinaka njihovih i financijskih i svih drugih. Odgovorila sam mu na takav način zato što svi mi u svemu ovome moramo surađivati. Došla sam u ured predsjednice ovdje prvoga dana, digla sam slušalicu i prva osoba koju sam nazvala bio je premijer Milanović. Zašto? Zato što držim da nas dvoje i sveukupno u državi moramo surađivati na dobrobit države i građana. I to se mora dogoditi. Svako od nas mora suspregnuti ego. Znate da se danima pisalo o tome kako premijer Milanović meni nije čestitao. To me ne zanima. Pružila sam ruku suradnje, i dalje je pružam i želim da je premijer prihvati. Predložila sam mu sazivanje tematske sjednice vlade, predložila sam 5 pitanja za koja držim da možemo vrlo dobro surađivati. Moj cilj nije izazivati sukobe. Ja ne želim doći na tu sjednicu vlade i postavljati neugodna pitanja ili izazivati incidente. Upravo suprotno. Mislim da po tome zajednički možemo napraviti puno više. Taj cijeli odnos sa premijerom Milanovićem je jučer i prekjučer, budimo realni, izazvao salvu kritika. Pa vam se govori da ste pod kontrolom HDZ-a, pa da vas brane stranački ljudi u medijima što više ne bi smjeli. Pa čak do toga da idete na ruku Zoranu Milanoviću kako bi on ojačao svoju poziciju unutar SDP-a. Dakle, velika je paleta, nazovimo to tako, primjedbi i kritika. Kako bi vi to prokomentirali? Ništa od toga nije apsolutno točno. Normalno članovi HDZ-a imaju pravo na svoje mišljenje
je kao i svako drugi u ovoj državi, kao i analitičari s druge strane i apsolutno nikoga ne tražim da staje u moju obranu. Sebe mogu najbolje braniti. Želim biti ono što sam istaknula u svojem inauguracijskom govoru, predsjednica svih građana. I želim se ponašati na taj način i zato i dalje ustrajem na suradnji. Dobro, s tim da vi kao i premijer odgovarate građanima. Točno. Premijer ne odgovara vama. Držim da to nije u redu. I to sam isto tako rekla. Rekla sam to možda na način koji je odjeknuo onako kako je, ali sam isto tako htjela pokazati premijeru da on ne može ponižavati državne institucije. To nije u pitanju mišljenje o meni samoj, niti o meni kao predsjednice. To je pitanje institucije predsjednice i volje građana koji su izabrali tu predsjednicu, pa i volje građana koji nisu meni dali glas, ali koje ja želim zastupati. Dakle, moramo poštivati institucije i zato je moj odgovor bio takav da bih dokazala da neću dopustiti da se gaze ni institucije ove zemlje, ali niti građani. Gospođo predsjednice, mi nemamo još novu strategiju nacionalne sigurnosti, a govorimo o stvarima za koje nam je ta strategija neophodna. Apsolutno ste u pravu. Hoćete li tražiti da se konačno izradi nova strategija? Pa evo već jesam, moram reći. Jutros držim da su već u uredu premijera zaprimili, pa mogu govoriti sada o tome, o mojem dopisu kojim prihvaćam njegov prijedlog za sazivanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost, da se razmotre smjernice za rad sigurnosno-obavještajnih službi. Ali isto tako u tom pismu mu predlažem da započnemo dijalog i raspravu o novoj strategiji nacionalne sigurnosti, jer prethodna je iz 2002. godine. Kao što znate, Hrvatska je u međuvremenu ušla u NATO, postala članica Europske unije i stubokom su se promijenili i uvjeti i sigurnosne ugroze i uvjeti u kojima Hrvatska živi i radi, ali i gospodarsko stanje u Hrvatskoj. Molim vas, nemojmo zanemarivati gospodarsku krizu koja u bilo kojem trenutku može generirati i sigurnosnu krizu. Pripremate posjet Bosni i Hercegovini, recite mi s kojom monetom dole odlazite? Odlazim u Bosnu i Hercegovinu sljedećeg utorka jer želim simbolično pokazati, dakle ostalo nam je malo vremena za pripremu, međutim mogu vam odmah reći da će posjeti Bosni i Hercegovini biti vrlo česti. Hrvatska je vrlo zainteresirana za stabilnost Bosne i Hercegovine, za njezin ulazak u Europsku uniju, u NATO i naravno prije i iznad svega za konstitutivnu jednakopravnost svih triju naroda, dakle uključujući i hrvatskog naroda. Srbija, oprostite. Odlazim, dakle, Bosni i Hercegovini dati tu potporu na njihovom putu u rješavanju unutarnjih problema i prema članstvu Europske unije, ali isto tako ponovno inzistirati na toj jednakopravnosti hrvatskog naroda. Srbija, da, koji je vaš gabarit za odlazak u Srbiju, uopće okvir koji bi se trebao ispuniti? Mislim da je dijalog preduvjet svega i preduvjet rješavanja otvorenih pitanja i tako uvijek ulazim u bilo koji odnos. Dakle, sa Srbijom, sa srbijanskim dužnosnicima želim uspostaviti dijalog o rješavanju otvorenih pitanja. Ohrabrena sam posjetom gospodina Vučića Zagrebu, zato što smo pokrenuli taj inicijalni dijalog i osjećam tu želju s druge strane da krenemo u njihovo rješavanje. Temeljem politike čistih računa i naravno pružat ćemo Srbiji svu potporu isto tako na njihovom putu u članstvo Europske unije, ali inzistirati i na provedbi svih kriterija za članstvo, uključujući i položaj manjina. Sutra vam dolaze branitelji. U duhu svega ovoga što ste govorili, mislite li da se branitelji trebaju razići, da se taj prosvjed treba prekinuti i da se odgovori moraju tražiti nekim drugim razinama? To je njihova odluka u potpunosti. Ono što ja želim je učiniti sve što je u mojoj moći da se prekine ovo trenutno stanje. Dakle, da oni odu svojim domovima nakon mjeseci što su proveli na ulici, na kiši, snijegu i hladnoći i da se nastavi dijalog u svim pravcima u kojima on mora ići i da se pitanja branitelja rješavaju na taj način. Što planirate sutra za taj sastanak? Prije svega saslušati ih. Saslušati ono što oni kažu, koji su, jer do sada nismo imali vremena u šatoru, nije niti takva atmosfera da možete sjesti i normalno razgovarati. Dakle, očekujem da ćemo sutra sjesti i da će oni iznijeti svoju stranu priče detaljno što je to što očekuju od mene i što je to što oni drže da mogu učiniti za njih. Recite mi, još ostajete pri ideji o preseljenju u rezidenciju u Visoku?
Moram vam reći da evo upravo danas sam dala nalog da se formira jedno povjerenstvo za smještaj ureda predsjednika, odnosno predsjednice. Moja ideja je i dalje visoka, međutim to nije Visoka 22. Ja sam govorila o cijelom kompleksu u Visokoj ulici, dakle i ove dvije pomoćne zgrade, a prije svega želim da povjerenstvo donese konkretne odluke, konkretne prijedloge, jer nije preseljenje samo po sebi svrha. Svrha je ušteda. Znači treba vidjeti da li je to moguće, na koji način, da li je visoko odgovarajuća lokacija ili možda neka druga, i na posljedku ću poslušati riječ stručnjaka, jer u ovom slučaju nije riječ o volji jedne osobe, odnosno mene, nego je riječ o odluci koja dalekosežno znači za državu i na taj način ću se postaviti i ponašati. Gospođo predsjednice, ja bih vam za kraj postavila jedno osobno pitanje. Vaša obitelj nije s vama. Kako sve skupo ovo podnosite bez djece? Beskrajno mi je teško bez njih, ali moram vam reći, ne bih htjela da to zvuči sebično. Međutim, ipak činjenica da oni nisu ovdje olakšava mi ove prve dane koji su uvijek najteži na novome poslu, prilagodbe. Odlazim iz kuće u 7 ujutro, vraćam se kasno noću i na neki način činjenica da znam da nisu ovdje i da me ne grize savjest. Znate da svaku majku uvijek grize savjest bez obzira koliko vremena provodili s djecom, da ne moram razmišljati o tome da li me neko čeka kod kuće ili ne. Njihova prilagodba biti će isto tako teška i stresna, jer svaka je prilagodba svakome na novu sredinu, na novu okolinu, pogotovo njima na novu školu, biti će teška. Ja to uvijek jako emocionalno proživljavam sa svojom djecom i zato velim u ovom trenutku, ne želim da zvuči sebično, ali lakše je i meni da nisu ovdje nego da se vrate preko ljeta, kad onda možemo tu njihovu integraciju ponovnu ovdje u Hrvatskoj, i odabir škole i odlazak, prilagodbu na novu radnu sredinu odraditi na puno manje stresan način za sve nas. Gospođo predsjednice, hvala vam lijepo na ovom razgovoru za Dnevnik Nove TV. Hvala vama.